Oj Cardano moja rano, može li Cardano sa ove cijene napraviti neki skok kakva su vjerovanja ljudi? To je tema ovog kratkog videa. Vraćamo se za 9 sekunde. Ako imalo pratite ovaj kanal, onda znate da ja u posljednje vrijeme baš kupujem dosta kardana, zato jer za mene osobno ovo su sve dobre cijene. By the way, moja neka dobra cijena, što ja smatram dobrom cijenom, za kardano je sve do 0,60, otprilike sve, sve, do 60 centi, ja osobno vjerujem da je dobra cijena. Međutim, moram naglasiti, ništa u ovom videu, ništa na ovom kanalu nije bilo, nije i neće biti financijski niti kripto savjetnik, jer ja nisam savjetnik, vi za sebe morate vaše vlastite odluke donijeti na osnovu vaših vlastitih istraživanja. Ja samo govorim svoje mišljenja. Jako zanimljiva stvar vezano za Cardano, Cardano je kroz cijeli ovaj bear, kroz sve ovo što se događalo zadnje vrijeme, prošlo doslovno bez skandala, prošlo doslovno neokrzno, tako sad ne pričamo o cijeni, pričamo o samom razvoju, pričamo o tome da mnogi projekti na Cardano se razvijaju, mnogi veliki projekti su napravljeni na Cardano u idućem bulu, kad zablistaju mnogi od njih, onda ćete reći čekaj malo pa ovo je sve rađeno na Cardano čovječe posljednjih godina. E sad ovako,

Čovjek je postavio pitanje i ja kažem kroz odgovore, kroz ono što je većina odlučila, ja kažem, vidiš ti čovječe, pa vjera u Kardano nije izgubljena. Ovi ljudi i dalje vjeruju da će se ovdje napraviti velike stvari i dalje vjeruju da Kardano sa ovih razina može napraviti neke dobre rezultate. By the way, i sam sam među njima. Idemo pogledati sad o čemu se tu radi. Ej, večeras u 8 sati. Ako ste član kanala Kripto Teme, vidimo se imamo live stream večeras u 8, bit će zanimljivo, juče smo bili skoro sat i po vremena, tako da pridružite nam se večeras u 8. A ako niste član, tu dolje vam je negdje za učlanice, 2 eura mjesečno otključavate, apsolutno sadržaj na kanalu. Ovako, imamo situaciju, sada je Cardano na 0,26 centi, znamo i sami gdje je bio i jao jao gdje je bio tamo. Juh sve vam je jasno, sve vidite. Međutim, svi znate ovdje sa ovih razina, sad se postavlja pitanje može li Cardano napraviti sovec sa ove ovdje razine puta dva. Ja osobno vjerujem da može i to je jedan od razloga zašto ga i kupujem cijelo ovo vrijeme. Međutim, anketa koja je postavljena ovdje, jako zanimljiva anketa, čovjek kaže da imate 40.000 dolara. Što bi vi kupili? Tesla model Y, 1,5 Bitcoin, 24 Ethereum ili 150.000 komada kardana. Mi imamo na uzorak od 3.293 glasa, e, imamo čak 62% 62% ljudi vjeruje da je Cardano ovdje najbolji izbor. I zaista, ja ne znam koji su motivi ovih ljudi. Znate, vi imate mnoge ljude koji krivo razmišljaju. Mnogi kažu, a sad ću vam pokazati kako mnogi razmišljaju. Nažalost, tako mnogi razmišljaju kad kupuju neke kriptovalute. Jednog dana kad se vrati na all time high, od ove cijene, ovo dijeljeno, ovo, aha, to mi je puta, ono, aha, ne, ja ću napraviti puta, 10 puta, 12 puta, 15 puta, nemam pojma koliko. Po meni je to krivo razmišljanje, ulaziti u neki projekt sada na ovim cijenama i voditi se samo sa mišlju jednog dana kad se vrati na all time high. Vi znate moju strategiju, ući u neki projekt, uzeti puta dva, uzeti puta tri, puta trije već ludilo, izaći, pozdraviti se i tražimo neki sljedeći. Pogotovo to vrijedi za projekte koji su u prošlom bulu, imate vi projekte koji ne u prošlom, nego i u prošla dva bula koji su se ponašali uh, da su radili velike eksplozije, međutim vremena su se promijenila, sada imamo na tisuće i tisuće drugih projekata, novi ulagači traže neke nove prilike, mnogi se ne žele vraćati tim nekim starim ljubavima, tako da ne postoji garancija da će mnogi projekti se ikada više i vratiti na all time high i mnogi pametni ljudi u kriptu će na takvim projektima uzeti puta, dva, puta, tri, izaći iz njih i tražiti nešto drugo. Reci da mi što vi mislite o kardanu u komentar dolje. Zanima me, da li vi holdate Cardano, Dal kupujete Cardano, vjerujete li u ovaj projekt. Eto, čisto me zanima neko vaše mišljenje kad je Cardano u pitanju. E ljudi, i moram napomenuti, na kriptoteme.io dodajemo konstantno novosti, dodajemo konstantno vijesti, tako da kad imate vremena, slobodno otiđite na internet na www.kriptoteme.io i pronaćete zaista dosta, dosta sadržaja za vas. Hvala vam najljepše na vremenu koje ste mi posvetili i u ovom videu i mi se vidimo već večeras u 8 sati u live streamu za članove.